Krenuli smo ispred Kamenskog u 9 sati. Nosim previše. Uz uniformu, komandusicu i uložak, hlače i uložak, nosim podjaknu, pothlače, kišno odijelo, bijelo maskirno odijelo, gojzerice, rezervni veš i polovne hlače. I još brdo sitnica. Uz to imam papavku i 50 metaka. Došli smo u Starigrad Paklenicu. Vozili smo se u autobusu, svi smo se poznavali iz razdoblja zajedničkog druženja, spiljarenja i planinarenja u planinama. Svi smo bili alpinisti. Vojni pohod pripremili smo kao što smo se pripremali za ekspediciju. O vojnoj doktrini nismo znali ništa. Idemo gore sa svim znanjem donesenim iz ekspedicija na Himalaje. Mi smo u početku služili kao vodiči postrojbi na razne kote. Sa našim znanjem orijentacije i čitanja zemljovida smo postali izvidnici za topništvo. Zadatak je bio doći na čuke i snimiti položaje protivničkih strana. Bili smo izviđači, trebamo držati liniju obrane tako da budemo gore i proslijedimo vojsci da se oni mogu ravnati po njihovim položajima i planirati napade. Sam daj probaj sa Gospićem na UKV. Vojsku ili MUP? Vojsku. Ne pitam. Mi smo oči i uši našoj vojsci. Poskidali smo sve koordinate protivničkih položaja. Na vrhu Velebita imamo preglednost cijele Like i tako radimo karte. S obzirom da se svi znamo služiti kartama. Lijevo 150, dalje 200. Dok nema dilema. U domu se prvi put susrećemo s oružjem i municijom. ...45 dana kiša ne prestaje padati. Postrojavanje, tovarenje mula, mazgi, cijepanje drva, osposobljavanje agregata da bismo mogli puniti baterije. Čišćenje jezera radi akumulacije, svaki vojnik mjesec dana je na planini, potom mjesec dana doma. Buljma. Tu smo se utaborili. Već smo 3 tjedna ovdje. Tražimo nešto primjerenije jer ne možemo izdržati hladnoću. Čovjek ne može izdržati tjedan, dva bez grijanja. Ekipa je ipak pozitivna, živimo u zajedništvu. Alpinisti. Evo, tu smo, ako se sjećate, prije 19 godina došli u jednom danu i ostali 20 dana i onda se vraćali i mijenjali. Ja sam spavao ovdje. Kad smo došli, onda smo ovako izgledalo, samo su niže zidovi bili, pa smo digli zidove i metnuli smo, ocikli grane, šatorska krila i prvu noć je kako tako bilo, onda koliko se sjećam, 1.12. je tako nevrijeme došlo da nam je skoro sve odnijelo. Radili smo rezervno sklonište. Sjedim u Borisovom domu. 9 je. Čekam doručak i slušam Antu Pavića koji je došao s mazgama. Poslije doručka oko 11 razišli smo se na posao na gradnju skloništa. Bura je malo oslabjela pa sam mogao promatrati Bunjevac i Liku. Nikakvih promjena nema. Da je mudro da samo jedan kontrolira da se ne zanita, jer imate jako loše. Lijep dan. Sunčan, bez vjetra, topao. Idemo kao transportna ekipa na Buljmu. Nosim 500 metaka od 5,45 i 2 kg šećera. Pod Buljmom je napravljen veliki bivak koji će vjerojatno bura odnijeti. S Buljme gledam Maslenicu s ostacima mosta i preko Novigrada. Ovdje smo zajedno s domaćim dečkima, Ličanima. Ne družimo se mnogo jer su nam motivi različiti.
Oni nas uglavnom ne razumiju i misle da tu tjeramo sport, dok je njima cilj sići u Liku u svoja sela i osvetiti se. Prošlu noć nisam mogao zaspati pa sam razmišljao kako je kod kuće. Što je s klincima i kako Ivana rješava tekuće probleme. Imam osjećaj da mjesecima nisam doma. Ovdje je život puno jednostavniji. Briniš se da nisi gladan, da ti što manje zima i da ostaneš živ. Od oružja imam pap i ručne bombe. Na opasaču nosim 2 fišeklije i u njima 5 okvira sa po 10 metaka i 3 ručne bombe. Bombe su nekako najpouzdanije za kmicu. Ipak se nadam da ih nećemo morati upotrijebiti. Ovo je bila jedna od najgorih zima. U zimi, valjda, svaka 3 sata smo se smjenjivali, strahovito je bilo hladno. I čuku nakon minus 15. Da. Nema se ljutiti, ali... Tako da se jedino u tome moglo preživjeti. Tresao sam se, otišao sam na stražu, vratio sam se natrag i još uvijek sam se tresao dok se nisam prislonil na onu peć. Na Liku se spustila magla i od promatranja nema više ništa. Imam problema s rukama, rane mi sporo zarastaju, moram ih imati otvorene, a onda mi je hladno. Bojim se infekcije. Već noćima ne mogu spavati i to mi strašno nedostaje. Jučer sam popio tabletu za smirenje, ali nije pomogla. Iduću noć idem spavati u bivak. Izvukao sam se u zoru iz Klekovina i otišao u promatranje na vrh iznad Solila. Slušamo zavijanje vukova negdje iz kanjona. Kod bivaka su nas dečki dočekali s flašicom konjaka. 2 su popili. I on zaluta. Zamisli da izađeš iz šatora tu van i nemaš šta. Konj ko gori pili 19 ili 7 trapađoze. Umprof, ma nemoguće. Ne, Je, 19 pa znamo li kako tamo? Kaj rekao, 19 ili? Je, Ili 7. 7 je 8 ne, motor. možda imaju maskirno odijela kurac sa sneg. Ne mre to vidjeti na toj. Ajde, umprof, bez veze. Evo sad jednu finu bilu kavicu. Niko ne treze na bilu kavu. Ja još imam sad crno. Imam sve većih problema s higijenom. Potkušali su mi prljave i slane i više ne upijaju znoj. Isto je s košuljom. Još uvijek sam u istoj i odlučio sam ostati u njoj do kraja, da vidim kako to izgleda. Mislim da će Ivana pasti u nesvijest kad je vidi. Zadnjih dana perem se u snijegu, zadovoljava. Danas sam čak oprao i noge, a sutra ću možda i nešto drugo. Otišli smo do Ante Parića po stvari koje su odnijele mazge. Zadržali smo se kod njega u ugodnom razgovoru uz med i rakiju. Parić i Ramić, to su ljudi s južne strane Velebita i zapravo su jedini stanovnici Velebita. Pomažu nam s mazgama, nose stvari gore, ugošćuju nas. To su stvarno pravi ljudi. Zaključio sam da imaju 500 godina. Strašno sam ponosan na njih. To su ljudi stari 60-70 godina. Oni 6 dana u tjednu putuju s mazgama, da bi donijeli doma materijal i stvari za vojsku. Bez njih ne bi mogli opstati. Ovo je prilika reći nekoliko riječi o ovom našem ratovanju. Većina od nas trudi se raditi svoj posao izviđanja i držanja svog dijela Velebita. Mislim da to radimo dobro, boreći se prvenstveno protiv velebitske zime. Nije mi jasno ko sve ovo financira. Opremljeni smo dobro, naročito hranom, to su uglavnom konzerve, ali nema čega nema. Većina nas tu si hranu doma ne može priuštiti. Ivani nosim kao suvenir s Velebita konzerve haringi i umaku od rajčica. Bilo bi lijepo sutra biti kod kuće.
Ostvario se jedan od Murphyjevih zakona. Ništa od puta kući, ostajemo do daljnjega. Šok za sve u grupi. Trebalo mi je skoro sat vremena da dođem sebi. Tipična vojna situacija, oko 10 su došli Ante i Ole s mazgama. Svi smo dobili pakete od kuće. Meni je Ivana poslala kanister vina, cijelu raknjaču, čarape, čestitke za Božić od nje i djece. Bilo mi je vrlo teško kada sam to nosio u sobu. Odlučio sam kolač i vino sačuvati do Božića. Bog ekipa. Sjetili smo se Badnjaka, 91. 92. Božić bez bora nije Božić. A bor bez svilenih bombona nije bor. A ko ima svilene bombone? Rus. Evo. Ulovili smo transport konja, utovarili ruksake i došli na Buljmu. Smjestili smo se u špilju ispod Lukine. Špilja je odlična, dovoljno velika, suha, ravno tla, ali hladna i teško pristupačna. Gore sam došao potpuno umoran i oko 5 sati uvuku se u vreću i zaspao kao zaklan. Nisu mi trebale nikakve tablete. Tu smo napravili neki naš bivak, što nam je bilo super, jer nije puhalo prvo, nije padalo ništa i odlično je bilo. Tu smo se napravili male ove police za spavanje, po 2-3 čovjeka su na tim policama spavali. Tu je gore bila, voda je kapala sa stropa, pa smo stavili neka krila šatorska, skupljali smo vodu tako da smo imali i vodu. Dane smo provodili svakako, neko je ima neke knjige pa su čitali, neko je od doma dobijal pisma. Imao sam doma klinca koji mi je pisao, ima je 6 godina, 7, taman je naučio pisati i to mi je bilo onako, kad je me uvijek malo dirnulo u srce. Kuhalo se, spremalo se, sušilo se. Kad smo išli u patrole, onda normalno smo uvijek dolazili mokri i bilo je proljeće, pa je bilo i kiše i još je snijeg ostao van. Tako da nam je ta peć odlično koristila za sušenje. Prošlo je dosta vremena da se može onako bez nekih emocija razmisliti kako je to bilo. Dakle, ja sam dobrovoljac koji se javio svojom voljom. Ja sam već prije bio raspoređen negdje drugdje, tako da sam bio u Zagrebu u nekoj rezervi, mogao sam sigurno proći rat. Ali sam svojom voljom došao ovdje, kao i svi mi koji smo došli u planinsku satniju, koju smo sami osnovali, naravno. Tako da, moja želja da budem koristan, da obranim zemlju je bila velika, naravno, a i moje iskustvo u brdima je bilo veliko. Ja sam puno puta bio na nekim ekspedicijama i penjao se po Himalaji, tako da sam i na Velebitu sam puno puta bio, tako da sam ja brda dobro poznavao. Neke druge postrojbe govore da im je to bilo najteže u životu, jer vjerojatno im je bilo najteže, jer njih je bacilo u okruženje, u prirodu neku koju nisu naviknuli. Naravno da je bilo tu i opasnih situacija i na kraju mi smo tu malo iznad izgubili jednog našeg prijatelja. U 1991. u zimu imao sam curu koja mi je javila da ona bi bila moja žena jer da očekuje dijete. Tako da sam se ja kad sam došao doma oženio i sad imam sina koji je također 18 godina star. Sin koji je bio jako mali je bio ponosan, vrlo ponosan. On vjerojatno nije razumio strahotu rata. Žena je šutila jer je znala kako se ja osjećam. Ja nisam morao ići, možda me ne bi mobilizirali jer sam bio 45 godina, ali ja sam želio otići. Danas sam pun nekakvih dojmova, ovdje je stvarno bio moj dom za vrijeme rata.
I nije mi bilo teško, nikad mi nije bilo teško. Čak smo i zaboravili na strah, gdje to nije bilo pametno. Tu smo bili, oružje nam je naravno bilo municija i hrana, a stražu smo držali na grebenu prema ličkoj strani, a u ovom prednjem dijelu smo, kad je bilo lijepo vrijeme, također boravili. Evo u ovome tu dijelu. Jesu ručari? Jeste li ručali svi? Šumski ovi? Nas troje smo ručali. Aha, znači još... Ste vi kaj donesli ili ste ovako goloruki došli? Goloruki. Dakle, ima jedna lica posebna. Da, kako je to dolaze? Otkrili smo u naselju Medak 3 najmodernije tenka T-84. U dogovoru sa zapovjedništvom iz Starigrada dovukli smo minobacače s namjerom da ih gađamo, da budu upozoreni da ih gledamo. Bilo je potrebno 10 sati nošenja. Nosili smo granate i minobacač, koji je poprilično težak. Mislim oko 140 kila, samo postolje ostalo su cijevi. Uspon traje oko 10 sati u jednom smjeru. Minobacače smo stavili na posebno odabrano mjesto gdje je bio domet cilja, dobra vidljivost. Imamo promatrača koji vidi gdje će granata pasti i zabilježiti to da bi poslije mogli napraviti korekciju. Izrokali smo kamion. Nakon toga krenulo je raketiranje s njihove strane. Tuku nas cijelo popodne. Njima je dato do znanja da mogu biti napadnuti, da su konstantno nanišeni. Iz Borisovog doma krenuli smo ujutro rano u 5:30. Volio bi da moji ne saznaju da dolazim, da ih iznenadim. Vjerojatno to neću uspjeti. Boli me koljeno. Danas je 2.1. Raketiraju nas 2 aviona. Potpisan je Sarajevski sporazum kao prekid neprijateljstva i primirje koje treba nastupiti od sutra, 3.1. A čuj, oni su pripremali položaj, pa viš koje su mu vane tu bile, ne? Ko zna otkud? I Olu su raketirali, jer se nisu dovoljno nisko spustili avionima da pogode dom. Došao je sav krvo sa suprugom do nas sa 13 strana. Došla su 2 aviona od Crnoga Vra. Od Crnoga Vra. I ja sam ovdje stao i gledam ovako, gdje se čuju avioni. Ali u tom momentu kako sam ja gledao, on je mene vidio ovdje. I ja sam onda ovdje skočio za avo. I dol se stiska malo. I on baci na me da se nisam onda stiskao, sakrije. Ma ja bio u paporu. Vas. Granata 40 komada na me baci. I ubijem od jednog mazgilja i 2 prasca, svaki je ima 150 kila. A on je zna da smo mi, on je mislio da je ovdje vojska kod mene. Ali nije vojska bila kod mene nego u domu i kad je vojska čula da su mene tu raketirali, vojska je odmah došla kod mene i ja sam bio, ja ne znam kako sam se ja odledno svistio i digao. Pogodi me na 4 mjesta. I sad imam 2 gelera u sebi.
Ja to trpim, ali doktor Frketić bio dobar doktor, on bi to sve bio izvadio, ali nije mogao izvaditi zato što ga je trebalo snimiti geler. A on meni govorio da ja dođem u Zadar, u Zagreb, i ko doću, ali meni se ne ide, ja sam bio strašiv ići ikud. Kako me to ustravilo. I tako je to i dan danas ja to duram i mučim se, ali opet, hvala Bogu, ostao sam živ. Nije me ubilo. Vojska naša ga ostala, nije niko bio gladan i mi smo zapremali hranu svaki dan ja i Anta Parić nadbim mozge. Na 4 mozge. Ja ima 3, sam ima s prve ruke pa me jednog onda ubilo. Kad je mene ranilo, onda mi jedno ubilo. Ovdje u Livod. U Zbulju za 2,5 ure smo morali ići, ako nisam, morali smo i 3 jer mazga mi je bilo teško. A ona ne mora ići koji ja, ja sam nosim ništa, prazan. Vojska je morala stalno biti na straži. Došli četnici i prišli. Probalo sve. Ali hvala Bogu, naša vojska bila hrabra i dobro su čuvali. Danas je Hrvatska priznata kao samostalna država. Sretan sam i ponosan, ali trenutno se ništa ne mijenja. I nema dojave da možemo doma. Otišli smo na Golovrh i jedandi promatrali prvu liniju četnika prema naselju Medak. U bazu smo se vratili u 5. Bilo mi je to prvo turno skijanje u životu. Problem je jedino u ledu jer su skije vrlo mekane. Imam problema i sa slobodnim ispuštanjem jer turno cipele nisu pancerice, pa naučena tehnika ne vrijedi. Derze smo ostavili na pola puta u šumi i sutra mora neko po njih. Velika greška. Pišem Ivani pismo, dečki ovdje jedan po jedan padaju od viroze. Žare, da vidi da li imaš kave. Drže sabor, nema predsjednika vlade, čovječe, ovo je stvarno briga. Vani pada kiša. Nedostaje mi znanje bliske borbe nožem. Tu sam zaista borac, dok me je kod kuće svega strah. Tamo je u biti isto, samo je malo drugčije zapakirano pa se malo pogubiš u samom smislu borbe. Dobro da je tako, jer kako bih inače izdržao. Ako ne bude iznenađenja, počinjemo s odbravanjem dana do povratka. Jedan od najljepših dana ovdje. Nakon vrlo loše prospavane noći, krenuo sam na Golovrhe. Došli su dečki iz Starigrada i donijeli pakete. Ivana mi je poslala slance, rakiju, kapu i najvažnije, pismo. Pismo s velikom pusom i komplimentom. Ljubavniče, za Valentinovo. Zaista se zadnjih dana osjećam kao izolirani ljubavnik. Libido mi je na gornjoj granici. Stalno mi zvoni u ušima ono ljubavniče. Da mi je Ivana sada ovdje. Čede su počele dolaziti negdje oko 4. mjeseca. Počeli smo otkrivati mine koje su prije zime postavili, bili su pod snijegom i skidali smo ih. Osigurači su bili zahrđali, jedva smo ih izvukli. Razminiravali smo teren. Nismo bili educirani za razminiravanje, no naučili smo nešto. Bilo nas i mala frka. Kad smo otkrili da su bile hrđave, ohrabrilo nas je i išli smo ih poskidati. Kod Malovanskog jezera postoji putić do Grebena od Bunjevačkog polja. Nismo mogli to držati cijelo vrijeme pod nadzorom. To je 5-6 sati hoda od jedne do druge baze, to se nadgledalo u ophodnjama. Nikad nije išla velika grupa, uvijek je išao 1, 2, 3. Ja bi se sjetio naših prijatelja
koji više nisu s nama tu, a bili su tu, koji su od posljedica rata nastradali. Mali Tomislav Kraljević, pa Campi, pa Jogi, onda Luka pokojni. Danas je ophodnju išao Ozren Lukić. Mogu si zamisliti taj trenutak. Vjetar lagano pirka, sunce grije, čuju se zvukovi dobrih životinja. Pronašli smo ga nekoliko sati nakon. 17 metaka je bilo u njemu. Sutra ćemo ga spustiti u Starigrad da ga mrtvozanik pregleda i zatim poslati za Zagreb gdje će biti sahranjen. Danas je dan žalosti na Velebitu. Tijelo je spušteno po planinarskim običajima, ukrašeno planinskim biljem. Nakon toga smo dobili zapovjed o demobilizaciji satnije, tako da smo se do 21.8.1992. demobilizirali svi i vratili u Zagreb. Stavljeni smo u pričuvu. Dobrodošli u Čubilen! Od Gefon Čubilen! Idite! And ask her, if possible, to clarify the whole question of currency restriction. Rather answer that. Is it? Aktivirali su nas. Bili smo dobrovoljci, a sada smo išli po pozivu. Tada smo se preselili zbog operacije Maslenica u Maslenicu za stručnu pomoć u ratovanju u brdima i planinama. U Selinama nam je bila baza i tamo smo se smjestili u 2-3 vikendice koje smo osposobili za kakav takav boravak. Prve zadaće bile su vršenje smjena postrojbi na položajima na dijelovima Velebita. Dobro jutro. Kak je? Da. Ste rano došli? Moj? Ste se rano zdignuli? Jesam, 6:30. 6:30 je bilo buđenje. Jeste donesli baterije? Donesem. A? Veseli mu sad došao, on donese, ja sam jelo donesem vodu. Aha. Vodu. Pod okriljem mraka vojnike je trebalo odvesti na njihove položaje, a ove odozgora sigurno vratiti na magistralu gdje su ih čekali autobusi za povratak kućama. Šta bi mogli naši dečki? Šta gledajte? Drugi dio zadaće bio nam je opet izviđanje četničkih položaja na Zelenikovcu. 102, povlaka Alfa, povlaka Lokot, povlaka 55, povlaka 35. Tuku nas granatama, minobacačima, kad bi se maknuo iz vidjelice nad Rapom. Jebote, kad se susral, mislim da je ponovno. Evo je, 100 metara, Kerek. Za to vrijeme vodile su se borbe za zaposjedanje velike i male bobije i tulovih greda. Gore gađu isto. Nema svrhe više biti gore. Sad pobrat samo stvari i priceli se. U akciji Maslenica, odnosno u operaciji Maslenica, nas su aktivirali i mi smo došli kao pomoć u ratovanju u planinama, odnosno boravku u planinama, jer se pripremala, to je bilo u siječnju 1993. godine. To su bile velike borbe, njihova vojska je imala izuzetne topografske karte.
Bili su educirani i tukli su koliko su htjeli, jer su imali artiljerije. Mi smo morali crtati da bi naša artiljerija mogla parirati njihovi. Da, neki kamiona raskršću, još jedno 2, 3 četnika tamo. Evo sad se malo ide prema Kariju. Bolje kava nego bomba. Bomba čelik, kava meni. Sve kad god dođeš, samo reci mi kako hoćeš da ti radim sa tenkom, ja bom ti ga vrtel, dečke bom postavili gore na kupolu, kogod hoće biti na kupoli, a ja bom iznutra tenk vrtel kupolu na sve strane. A vi budite gore, ali samo na kupoli, s tim da se svi čvrsto držite za kupolu. A nebo neko... Danas me probudila tutnjava topova. Ne znam točno tko je koga gađao, ali je letjelo preko nas. A ko će naprijed? Navodno su naši tukli stopovnjače preko Velebita, a četnici vraćali. Uhvatila me nekakva tjeskoba. Ne toliko radi topovske pucnjave koliko radi razgovora od jučer navečer. Očekuje se pokret. Prva grupa krenut će vjerojatno sutra na Buku kao pomoć dečkima s prve linije kod transporta, ranjenika ili opreme. Logistika prve linije. Jel pucaju po cesti? Upravo slušam detonaciju iz Velike Paklenice. Čedaju tuku topovima preko Velebita. Neki dan su dečki iz Šepčeve grupe bili tamo i kažu da je dom prazan, a Ante Parić i Jole Ramić žive u pećini. Navodno su četnici zaposlili Malovan, a na Bunjevac izvukli artiljeriju. Naše topništvo dere po okolici Obrovca. Čujemo preko Motorole da su četnici u pokretu. Ne proje čedeke naći. Očito je da se i oni i naši spremaju za veliki okršaj na južnom Velebitu. Pravi rat tek predstoji. Ubrzo smo se spustili do nove probijene ceste od Rovinjske, od Jasenice do Tulovih Greda. Ta cesta remek dijela inženjeraca. 6 km u Velebit napravili su za samo 14 dana. Ta cesta je inače bila i predviđena u Hrvatskoj državi nakon osamostaljenja. Čak i to je bila jedna varijanta da se asfaltira i da se preko ovoga puta gradi cesta, jer to je bio spoj Lika, najjednostavniji spoj Lika-more. To je cesta nevjerojatne taktičke važnosti jer sada naši mogu mehanizacijom i tenkovima do Malog Alana. Vjerojatno će uskoro uslijediti bitka za taj prijevoj jer kod njega drži dominira cijelim prostorom od Gračaca do Obrovca. Vanje je trajao naš vrlo jak topnički napad na položaj oko Obrovca. Prva je otišla 210, druga uopće nije uspala. Gdje je tamo dimi se gleda? Nije to. Sve. Jebo ti. Idem pa Tulove Grede izvlačiti naše kardiste s položaja zametenih snijegom. U 11:15 smo krenuli našim terencima. Bura je bila olujna, ubrzo smo bili u Mečevi. Rus je virtuozno vozio, no s visinom je postalo sve teže. Pred lednikom morali smo izaći iz vozila. Nisu znali da su kod Grebena bili četnici koji su započeli paljbu po njemu. Četnici su ostali u svom zaklonu i nisu dali ovima izaći. Tada se prva brigada povukla u stjenoviti dio, od tamo se zapravo nisu mogli izvući. Sloveni su imali tigrovi. U momentu osvajanja
i za posjedanje tulovih greda kad su ostali u stijeni, pa smo im drugi dan morali izvlačiti iz stijene. Tu iza onih gdje su ona drveća, kroz onu rupu smo napravili fiksnu uže i imali izlaz, odnosno i ulaz gore, a da nas četnici ne mogu ugroziti. Ovo je bila situacija gdje je došlo do izražaja upravo planinarsko znanje, planinarska oprema kojom smo raspolagali i gdje je planinarska satnija baš došla do punog svog izražaja, baš kod izvlačenja tih dečki. Mislim da je bilo 3 smrznuta i otpadnuta prsta. Svi su bili promrzli, a bili su što je najbitnije živi. Kad smo ih spuštali, bili su ukočeni od hladnoće. Velebit je opaka planina. Mislim da će gardistima Velebit ostati u crnoj uspomeni jer mi je sada pokazao svoju pravu čud. Svi se nadamo da je čedamo još gore. Naši bar znaju zašto se bore. Nakon osvajanja, odnosno oslobađanja tulovih greda, na vrhu tulovih greda postavili jednu vidjelicu koje smo imali izvrstan pogled na cijelo područje koje su držali četnici. To ti je skrivajuća vidjelica. Imaš vidjelicu s koje gledaš, a ovo je vidjelica u kojoj se skrivaš. To bi tako trebalo biti. I onda kad je frka... Drži to. To ti je tu. E pa sada neka pucaju ako hoćeju. I gore naravno se stavljao pijesak u slučaju minobacača ili ne znam čega, da se može zadržati, da može biti sigurno, da ljudi mogu biti koliko toliko sigurni u ovim uvjetima. Ovdje je bio problem preživjeti pod neprijateljskom vatrom. Tukli su nas iz minobacača i snajpera. Nakon osvajanja uspostavljena je crta bojišnice razgraničenja bojišnice Golić, Kraljičine vrata, Tulove grede, Velika i Mala Bobija i Marune, Jasenice, Maslenica. Tu crtu mi držimo. Tamo na onom vrhu Pojeće još uvijek su instalirani neki instrumenti koji mogu biti vrlo štetni. Evo, ili vidiš onaj kraj, sami vrši, to smo gađali sa minobacačima. Sad je već logistika puno bolja, sve nam stiže. Smjene vojnika su dobro organizirane, ide se doma. U 7. mjesecu počeo se graditi pontonski most. Sastavili su ga od nekoliko maona i tada se spojio sjever i jug. Sudjelovali smo prilikom polaganja kamena temeljice za Maslenički most i za otvaranje radova na prokapanju i izgradnju tunela Sveti Rok i tu je bio prisutan kompletan ondašnji vrh. Značaj tog mosta bio je velik. Nije bilo usko grlo, dakle prije se moglo samo trajektom, a sad zahvaljujući mostu Hrvatska je bila povezana. Počeli smo demobilizirati staru ekipu od 1991. ali počeli smo mobilizirati i mlade. Nisu imali dodira s planinarstvom do tada. Držali smo im obuku, tko nije zadovoljio obuku, tog smo demobilizirali. Obuka se sastojala od alpinističke obuke, kretanja u planinama, hodanje po bespućju i puću uz pomoć karata i kompasa. Čvrsto drži, čvrsto to primi i sad se samo spusti preko. Ali pazi, ovu ruku nemoj pušiti. Tu ruku nemoj pušiti. Evo, ide preko, nikak je jednostavno. Mi smo i dalje bili na prvoj crti i obavljali zadaće koje smo i do tada obavljali, a nakon te obuke, mladi koji su prošli pridruživali su nam se. Mladi su odlično prihvatili nove uvjete i uz naše savjete i iskustva dobro su podnijeli rat i čekanje. Napadi su dalje konstantni, crta bojišnice nije se mijenjala. Tu smo se osjećali doslovce na prvoj crti.
Granate su padale cijeli dan. Neko nas je čuvao. I dok padaju cijeli dan, slušamo radio Obrovac. Na radiju je gostovao jedan srpski zapovjednik, Mile Babić. Reporterka ga je pitala, pa zašto vi niste na Velebitu? A on kaže, pa šta vi ne znate, pa gore je 5000 ustaša. Naravno, nas je bilo 40-ak na cijelom tom području. Uglavnom, kako smo mi bili planinari, stalno smo hodali gore dolje. Oni su mislili da nas ima jako puno, da nas ima gore na 1000. Naravno, nije nas bilo toliko, bilo nas je vrlo, vrlo malo. Rat je uglavnom čekanje. Oluja je završila za 4 dana. Neko vrijeme išli smo na osiguranje sanacije terena jer su se još uvijek nalazili zaostali četnici, a policija je išla u pretraživanje terena, plavci su osiguravali red. Nakon mjesec dana nastavili smo s obukom vojnika do jeseni kad smo dobili zapovjed o ukidanju satnije. Gotovo je. Spustio sam se čitav s Velebita. Razdužio sam se s puškom i vrećom za spavanje. Od Velebita sam se oprostio jučer na najljepši mogući način. Napravio sam solo turu. Sat i pol sam se zadržao kod Jole Ramića, ponudili su mi rakijom i domaćim pršutom. Čudno kako se osjećam smiren. Završio jedan period u mom životu, bar se nadam da je. Sumnjam da će me ponovo dizati. Nadam se da je bar ovo što se mene tiče kraj drugog poluvremena. Planinska satnija Velebit službeno je brisana iz ustroja oružanih snaga odlukom Glavnog stožera Republike Hrvatske 31.12.1995.